Yardım o jedan apel. Evo vidimo, svi ovi izvješća da se gradi, ulaže, planira raditi, što je dobro, mi smo tu preobraznici, sve što se napravi, ostaće iza nas. Ja imam jednu molbu, odnosno apel, da to grad apelira, jer težina riječi gradonačelnika i grada je puno veća nego moja ili bilo kojeg pojedinca. Evo, problem je u crkvi i okolici crkve na Čelige. Ja znam da ćete vi reći, nije to u našoj nadležnosti, ali imamo neke, financirali smo vjerske udruge sa 60.000, imamo jednu stavku sa 16.000 kulturnih dobara i zaštitu povijesnih objekata, pa mislim da se iz tog dijela može nešto isfinancirati. Naime, evo svake godine vidim, 1844. su došli pranje cigore. Znači, ove godine je 16. svibnja, 185 godina. Svake godine vidim predsjednika i gradonačelnika, to je svima drago i vi možete potvrditi da je istina ovo što govorim. Dvorište je stalo u to vrijeme, u 1800. godinama. Koliko je loše stanje dvorišta pokazuje čak jedna fotografija od nazad par godina kad se stavljao spomenik gdje je grupna fotografija Franjevaca, a ispod je photoshopiran travnjak, kao da stoji na travnjaku. Tu travnjaka nema. Bizar. Zvonom na crkvi znači je još uvijek ručno kad neko umre, ljudi moraju po kamenom krovu, po kiši, po ledu, po suncu hodati da bi ručno zvonili. Unutra je kaljofer, žabalj mlade Jugoslavija. Jugoslavija se razpala, hvala Bogu, ima 30 godina, on još uvijek radi. Imao je neko samo zapaljenje, nedavno leto popravljeno. Križ iznad oltara, doslovno visi o dječi su, ovo što se kaže. Vidjeli ste, za 170 obljetnice, znam, pošto sam bio i ja i vi, iznad oltara stoji ožuj svoga kišobrana. To stvarno nije primjereno i nije primjereno da se iz crkve sa blata ulazi u crkvu gdje se samo mnoge obriše ulazi su. To je stvarno, mislim da je prevelika važnost tog objekta da bi tako to izgledalo. Tu imam i mi ulogu Čeligajčan jer sam ja Vozgar i grad jer se nalazi u širokom bijegu i skupija i Franjevački samostan. Mislim da svi morali poduzeti oko toga s obzirom da vidimo kako izgleda crkva na brijegu koja možda ne bi ni postojala da nije bilo te gore. Tako da, volio bi da gradonačelnik se zauzme jedan dio toga da zamoli ili gospodarstvenike da doniraju ili bilo šta drugo. Hvala lijepo. Odgovor, gospodine. Dobro, ja sam svjedok ovoga svega o čemu si ti govorio i slažem se da je to stvarno po meni važno i prevažno mjesto u našoj povijesti. Ali evo, mislim da tom imovinom i onim prostorom oko crkve odavno se neko poigra. To se slaže, znamo i šteta je što su se dogodile ovdje one neke stvari. Da ne govorim ja sad o sadržajima koji su bili u onim objektima prije. To je sramota nečija, ali eto, tako je bilo, hvala Bogu da danas nije tako, da danas ipak se tu crkva je renovirana, a ovaj prostor oko crkve, slažem se, nije on se održava, nije on zapušten, ali moglo bi se možda inicijative nečije malo više, evo, mi smo sigurno na raspolaganju da bi pomogli, ali možda ne možemo da budemo i pokretači možda. Jesmo, evo prošle godine smo, u stvari ove, prošle godine, jel, da su zasađeni neka stabla, drveće da nevika bude misalna, ljudi se razbježe oko onih kuća i što nas bude gore, to se ne vidi, zato što ljudi bježe u Vladovima. U sati 5 stabala mogli smo dan, ali evo nije, pa smo evo komunalno poduzeće je to uradilo, u sadnjima su jesu,
neka prveća otplatani su usadili, ja se nadam za koju godinu da ćemo moći i u hladovini stajati za vrijeme emisije. Tu, što se tiče tih nekakvih poboljšanja, zvodno i te stvari, to nije problem. Evo ti smo ovdje predstavnici i vidio. Vidite da ja sam već ponašao ovdje kao nekam običajem to zvodno da se automatizam taj koji će, nije problem, ako neko to treba biti. Iz mjesne zajednice, iz crkve, iz nekog. Tako da, treba te iz mjesne zajednice možda malo više ili odbora crkvenova nečega. To i vi morate motivirati, to su. Pa i mene zovite, kad vi budete se sastavili, zovite mene i ja ću svakako pomoći, a oko crkve treba napraviti i projekat kako bi to treba urediti. Tako da slažem se da ono mjesto zaslužuje više pozornosti i nadam se da ćemo stvari pokrenuti sa mrtve točke.